Drage kolegice i kolege, ovih dana građani su nas zasipali mailovima protiv ovog izvješća pogrešnom argumentacijom kako želimo LGBTI osobama dati neka dodatna prava. Ovo izvješće ne poziva na dodatna prava, već im nastoji osigurati zaštitu njihovih temeljnih ljudskih prava. Naime, LGBTI osobe diskriminirane su i zlostavljane u svojim svakodnevnim aktivnostima. Svaka četvrta biva fizički napadnuta, a tek 22% bi ih prijavilo nasilje policiji. To je sramotno za današnje društvo. Stav kako smo svi dužni osigurati ravnopravnost svih članova naše zajednice uči se u obitelji, zajednici i školi. Program građanskog odgoja i obrazovanja koji se odnedavno provodi i u mojoj zemlji Hrvatskoj je pozitivan primjer. Učenici kažu kako su kroz njega postali svjesniji prava i odgovornosti koje imaju u svojoj zajednici. Međutim, kolege i kolegice, veliki posao je još pred nama i zato moramo podržati ovo izvješće u skladu s europskim i ljudskim vrijednostima. Thank you, Ms. Borzan, and thank you all for your interventions. And I would like now to ask Commissioner Andor to take the floor. President, honourable members, I would like to thank the rapporteur, Ms. Lunacek, for her comprehensive report.